Dobar vam dan, dragi gledatelji. U današnjem briefingu razgovaramo o Eurosongu, o izboru za pjesmu Eurovizije, koji se ove godine održava u talijanskom Torinu. Sinoć je održana prva polufinalna večer u kojoj se Hrvatska, nažalost, nije uspjela plasirati u završnicu natjecanja. Sa mnom je u studiju bivša dugogodišnja glavna urednica zabavnog programa Hrvatske televizije, koja je 1992. godine osmislila i pokrenula Hrvatski izbor za pjesmu Eurovizije Doru, i koja je godinama vodila hrvatsku eurovizijsku delegaciju, gospođa Ksenija Urličić. Gospođa Urličić, dobar vam dan i dobrodošli u studiju. Dobar dan, hvala na pozivu. Vjerujem da ste gledali jučerašnje polufinale Eurosonga. Koji su vaši dojmovi? Naravno da sam gledala, to je neizostavno, to je nekako dio moga života. Pa gledajte, u svakom slučaju očekivala sam sinoćnju priredbu s puno više optimizma, s velikom nadom i vjerovala da ćemo se plasirati napokon u finale nakon 10 godina. Naime, u posljednjih 10 godina smo se uspjeli samo dva puta plasirati u finale i vjerovala sam da ćemo to jučer, sinoć uspjeti. Međutim, eto, loša kob, kažu kod nas ljudi. Kako vam se svidjela pjesma i nastup Nijedinčić? Nastup je bio vrlo dobar, čak i odličan po meni. Tako jedna svježina, jedna ležernost, jedno samopouzdanje, bez ikakve treme. Mislim da je Mija to odradila na najvišem nivou i da je zapravo zaslužila, u sinoćnoj konkurenciji, da je zaslužila da uđe u finale. Međutim, eto, imali smo peh. Uvijek imamo nekakav peh mi. Ovaj put je bio taj pek da je bilo dosta balada i da je bilo jako puno ženskih vokala. Tako da se ona tu u toj kombinaciji pomalo izgubila i na kraju nije prošla. Šta možemo? Zapravo ne postoji nekakav univerzalni razlog zbog čega Hrvatska uporno ne uspijeva ući u to finale. Pa i meni je to nejasno, jer imali smo vrlo dobrih pjesama. Inače imamo, čini mi se da je kod nas ta produkcija pjesama sjajna, da imamo puno hitova, odličnih izvođača. Da li uvijek izaberemo nešto krivo? Je li ta Dora izgubila na svojoj snazi u odnosu, da tako kažem, moje vrijeme? Naime, mi nemamo više zvijezda na toj Dori, a to je potrebno. Vi morate ipak na Euroviziju poslati jako ime, dakle nekog prokušanog izvođača s odličnom interpretacijom, sa velikim iskustvom, ono, uvjetno rečeno, zvijezdu. Osim toga, čini mi se da Dori u zadnje vrijeme nedostaju i veliki autori koje imamo i veliki izvođači. Je li to donekle i odgovornost ljudi koji vode tu Doru, koji naprosto nisu u stanju privući velike izvođače i autore, ili je doista riječ prvenstveno o samim autorima koje to natjecanje ne zanima? Pa ja mislim da naprosto veliki izvođači i veliki autori naši jednostavno ne žele se natjecati tu i doživjeti, recimo, ovu sudbinu Mije da ne uđu u finale. Oni se boje tog rizika. Mislim da je to u podsvijesti. Međutim, razmišljajući u zadnje vrijeme o svemu tome što se događa, mislila sam da bi bilo možda dobro da ljudi koji sada rade na Dori, odnosno na našem nacionalnom natjecanju, naprosto izaberu, da se tako izrazim, divove naše zabavne glazbe, a ima ih jako dobrih, recimo nekog Rusa ili Huljića ili Tutića, dakle ljudi koji imaju iza sebe strahovite rezultate, dakle, i da naprosto naruče pjesmu za Doru, da se počne već sada razmišljati o tome što ćemo, tko će to napisati, tko će to izvoditi i da idemo sa većom sigurnošću na to natjecanje evropsko. Da se te ljudi stvarno pokušate, velike autore. Da ih se animira na neki način, da ih se, ne znam na koji način, sigurno da postoji način na koji biste vi njih privolili da nešto naprave. A na neki način vi ste to tako radili. Da, ja bih investirala u to, zaista, mislim da bi to bila dobra investicija. Da se tim ljudima to ozbiljno i plaći. Tako je, uz njih, naravno, dala bi šansu i mladima, zašto ne, pa neka polako stvaraju svoju karijeru. Ali bi svakako angažirala ljude koji su prokušani, za koje
bih mogla potvrditi da će napraviti nešto u tom smislu, u boljem smislu, da će nam pružiti malo optimizma u tom evropskom natjecanju. Da, evo sad ste u ovom studiju na neki način dali besplatni savjet svojim kolegama sa HTV-a. Pa savjeti su uglavnom besplatni. Da, ali vi ste zapravo, vaše vrijeme Hrvatska na Eurosongu osvajala najbolja mjesta, postizala najbolje rezultate. Pa jel s HTV-a tu i tamo se netko sjeti vas nazvat, možda tražiti neki savjet od tih ljudi koji danas vode hrvatske delegacije, koji organiziraju Doru? Ma ne, to nije običaj kod nas. Kod nas uopće ne postoji pojam mentorstva, što je zapravo šteta, jel? Ali ja mislim da je to u svim profesijama tako danas. Ne treba mene nitko tražiti da savjet. Mislim, ja nikad savjete ne dajem dok me netko ne traži, naravno. Ne želim se nametat. Pa ne znam koliko su moji savjeti. Ipak, znate, od mog vremena, od mojih tih pohoda na Euroviziju, prošlo je puno vremena. Nas i dani i godine dijele, kako kaže pjesma, ne? Tako da možda je to vrijeme mene malo pomalo pregazilo. Ja i sada razmišljam o tome šta bi ja bila napravila možda s Mijom da sam ja bila šefica delegacije. Da li bi ja drugačije pokazala, jer njena interpretacija je bila savršena. Da li bih inzistirala na tome da je ona vrlo mlada, još neiskusna pomalo, malo zelena možda za takav izazov, ali bi to pokušala kapitalizirati tako da bih je pokazala na pozornicu kao jednu vrlo mladu djevojku, jedva punoljetnu djevojku, jednu djevojčicu iz koleđa, tako bih je odjenula i tako bih je prikazala publici. To bi bilo na neki način lagano rušenje standarda ili klišeja, a takvi potezi su uvijek dobro došli, jer oni uvijek privuku pozornost i obećavaju i nekako privlače bodove. Bitno je da se izvođač istakne na neki način na među svim ostalim. Na bilo koji način. To je ono što je sada Srbija napravila, jel? Sa ovim In corpore sano. Vam se sviđa ta pjesma? Kako vam se čini taj cijeli projekt? Konstrukte? Meni se čini to vrlo dobro za eurovizijsku pozornicu. E, upravo je tu primjer rušenja klišeja, što je jako dobro. Ona privlači pozornost, ona pjeva na svom jeziku, ona ima jednu pjesmu, ne posebno kvalitetnu, ali sa jednim dobrim refrenom koji je pjevan, koji je lako pamtljiv. I čitav taj performans je nešto novo. I ja sam uvjerena da će ona proći. Očekujete možda čak i da bi mogla biti među nekoliko najboljih? To ne bih rekla, ali da će proći u finale sigurno. Ja sam lani očekivala da ćemo mi biti među prvih 10, pa sam ove godine ipak malo bila suzdržanija, pa sam rekla proći ćemo u finale, ali neću govoriti o plasmanu. I na kraju sam opet, dakle, morat ću potražiti kolegu Vakulu da me malo poduči prognozama izgleda. Da, ali baš sam neki dan pročitao negdje koliko je trenutno ove godine u Srbiji, ali i inače i drugih godina, oko tog izbora za pjesmu Eurovizije, pa oko samog nastupa na Euroviziji vlada poprilična euforija. Možda nešto slično kao što je kod nas bilo 90-ih godina. Čini se da danas više ta euforija da vezana uz Euroviziju da je nema. Da javnost nije toliko u Hrvatskoj zainteresirana za to natjecanje. Da, nemamo toliko fanova, ali ja mislim da imamo klubove fanova Eurovizije, ali imate pravo, nema tog entuzijazma, nema te euforije, dobro ste rekli. A zbog čega, jel to možda na neki način utječe i na konačni rezultat? Pa ne bih rekla, ali možda ta situacija utječe, je direktno vezana za rezultate u zadnje vrijeme. Tako da smo svi pomalo bezvoljni, malo smo izgubili vjeru u našu glazbu, a to ne bi smjeli, jer mi imamo sjajnih pjesama. Vi ste znali reći da usprkos neuspjestima ne treba odustajati od Eurovizije. Još uvijek ste pri tom stavu. Pa jesam, ja se sjećam Italije kad je ona isto svojevremeno odustala jer je imala jako loše rezultate, pa se vratila i sve je bilo u redu. Pa ne treba odustati. Never give up, jel? Ali vidjet ćemo. Možda će biti bolje u budućnosti, moramo se uvijek nadati.
Koliko, da razotkrijemo jednu enigmu, koliko politika, po vašem mišljenju, utječe na glasanje na Eurosongu? Jako puno, ne znam politika, ali ajmo to reći geopolitički položaj. Dakle, znamo za skandinavske zemlje koje su nas 999. sa Marijom Magdalenom koštale naše pobjede koje smo trebali imati i koje smo bi bili zaslužili. Dakle, ta povezanost skandinavskih zemalja, dakle, ti dobrosusjedski odnosi, inače percepcija neke države u svijetu, u Europi, sve to utječe, naravno. Postoji i taj neki, ajmo reći, balkanski lobi, da smo mi uvijek očekivali isto od naših susjeda. Nažalost, taj balkanski lobi je puno slabiji. Nažalost, ne. Da smo se ljutili ako bi mi dali Slovencima bodove, a Slovenci nama ne bi... Ne, pa to ne bi smjelo biti. Ja mislim, ja sam se uvijek iznenadila kada, recimo, ne bismo dobili bodove od naših susjeda. Pa bilo kakve, ali u svakom slučaju smo očekivali dobre bodove. I bilo bi lijepo da smo mi njima dali 10, oni nama 10 ili, ne znam, čak i 12. Zašto ne? Ako to rade te skandinavske zemlje koje su nam u mnogo čemu uzeli, zašto ne bismo mi to prihvatili? Ali kod nas je jedan drugačiji mentalitet, imamo osjećaj da koji put, znate, imate ljudi koji se možda i vesele da baš vi ne uspijete, a to je šteta. Onaj klasični ja, nek susjedu ugine krava. Da, znači, neka, ako će njemu dvije, jel? Da. Da, ali, ta ne znam, klasični jal, kažu da Hrvati su poznati po jalu, ali mislim da i ovi bliži i daljni susjedi isto nisu lišeni. Da, ali kad smo već kod politike, ove godine je vrlo ubrzo nakon početka ruske invazije na Ukrajinu, Rusi uskraćeno pravo sudjelovanja na Eurosongu, a priča se, odnosno kladionice pokazuju da bi Ukrajina ove godine mogla biti pobjednik Eurosonga, ne toliko možda zbog pjesme, koliko zbog podrške narodu i zemlji koji su u ratu. Šta vi mislite o tome? Pa ja mislim da je to potpuno opravdano i bila bih jako zadovoljna i veselilo bi me da Ukrajina pobjedi, bez obzira na tu pjesmu koja me nije oduševila sa tim reperskim, etno-reperskim momentima. Međutim, pjesma je solidna i zašto ne? Dakle, treba pokazati svijetu, odnosno poludjelim ruskim carevima koji su se razbudili ponovno, da je cijeli svijet, cijela Europa uz tu napačenu Ukrajinu. I to bi sigurno donijelo malo njima i zadovoljstva, sreće, pa možda i neku dobrobit u budućnosti. Godinama ste bili na čelu delegacije. Jesam. Znate te sve moguće male tajne natjecanja za pjesmu Eurovizije. Koliko lobiranje može utjecati na dobar rezultat i na koji se to način zapravo lobira? Što je, u kom smislu se može uopće koristiti taj pojam lobiranje kad je u pitanju Eurosong? Pa gledajte, lobiranje je zapravo sasvim jedna legalna stvar i često ga ljudi tumače sa nekim negativnim, pežorativnim predznakom. Međutim, šta je lobiranje? Lobiranje ne implicira nekakve varke, zavaravanja, ne znam, lukavost, ne. Lobiranje ide u smjeru da pokušate usmjeriti fokus ostalih na ono što vi imate, na svoj proizvod. Naš proizvod je pjesma, dakle, svim šefovima jako se potruditi, biti ljubezan sa svim šefovima delegacija, uspostaviti jedan malo bolji, intimniji, prijateljski kontakt u cilju kako biste njihovu pozornost usmjerili na svoju pjesmu. Da bi pokazali, da bi rekli sve najbolje o tom izvođaču i da biste na neki način ukazali na kvalitetu pjesme. Eto, to bi bilo lobiranje. A za lobiranje ne trebate biti previše talentirani, trebate biti motivirani, što sam ja uvijek bila, i trebate biti dosta marljivi, što sam bez lažne skromnosti uvijek bila. Tako da mislim da je lobiranje vrlo bitno. Koliko se zapravo može uopće utjecati na sam broj bodova, s obzirom da dobrim dijelom ono ovisi o samoj publici? Može se, to se kontrolira. To se na neki način kontrolira, ne baš potpuno, ali se može kontrolirati i uvijek je bilo tako.
Eurosong se održava punih 66 godina, od 1956. Čini se da mu je gledanost prilično dobra, popularnost velika. U čemu je po vašem mišljenju tajna dugovječnosti tog jednog takvog natjecanja? Pa to je jedan fantastični spektakl, možda najspektakularnija zabavno glazbena emisija, odnosno festival. Najjači, najveći, ujedinjuje toliko ljudi. Mislim, prekrasne su te pozornice, prekrasni su ti efekti. Ogroman trud se na neki način vidi u svim tim spektaklima. Pa ljudi se vole naći, vole se veseliti, vole pjevati. Pa vidite, makar su mnogi govorili kako je to nekako jedna staromodna forma, međutim taj Eurosong čini mi se ne posustaje u svojoj popularnosti. Eurosong je donesao i strahovito dobrih vječnih melodija, dakle evergreena, recimo pamtimo Vicky Leandros kad je pjevala Après toi. Ne, to je prekrasna jedna pjesma, ili jednog Johnnya Logana, ili ne znam, pa onda Salvador Sobral, Portugal. Oba. Evo vidite, ako se sjećate Salvadora Sobrala koji je pjevao za Portugal, to je isto bilo rušenje klišeja. On je sasvim nešto drugo donesao na eurovizijsku pozornicu i odnio pobjedu za Portugal. Dakle, uvijek treba biti dovoljno mudar i lukav da nađete nešto što će apsolutno, bezuvjetno privući pozornost. Je li po vašem mišljenju Eurosong izgubio dio svog šarma od kako većina izvođača pjeva na engleskom? Bi to možda bilo slađe gledat kad bi slušali sve moguće europske jezike? Pa bilo bi možda, evo, ipak neki ne odustaju od svog jezika. Ja sam svojevremeno dosta inzistirala na hrvatskom jeziku u moje vrijeme, ali sam kasnije popustila jer sam shvatila da taj engleski ipak pridonosi uspjehu. Znate, kad ljudi razumiju riječi, ipak je to vrlo važni dio pjesme. Tako da smo i mi išli na engleskom jeziku često, iako imali smo i uspješnica, jel, na našem jeziku. Eto, pa ne mislim da bi to trebalo baš biti na nacionalnom jeziku. Nije to presudno zapravo na kojem se jeziku pjeva? Nije presudno, da. Naravno da prednost imaju Talijani, koji su i ove godine odlični, ne znam jeste ih čuli. Jesam. Opet su jako dobri. Ili Francuzi sa svojim pjevnim jezicima. Imaju lijep jezik, da. Da, imaju lijep jezik. Imaju jezik za pjesmu. Mm. Eto. A što mislite o tome da na Eurosongu se više nastupaju zemlje koje geografski ne pripadaju Europi? Pa evo tako i Australija. Pa da, to, ali to govori o interesu za taj festival. Znači, to znači da taj festival se širi, on ne umire. A čovjek bi očekivao nakon toliko godina da će se tu nešto dogoditi. Međutim, on ide sve dalje i dalje i sve više povećava se, razvija se. Znači, po čemu, recimo, možda danas najviše pamtite Eurosong u Zagrebu koji se održao 1990. godine? Pa to Kutunjo, to je bilo za sjećanje, zbilja je bio sjajan sa ono, kad je govorio o ujedinjenju Europe, jel? To je bilo sjajno i bila sam jako ponosna na taj naš projekt i na te naše voditelje koji su napravili fantastičan posao. Ja sinoć kad sam gledala ovu Talijanku, malo sam bila razočarana. Ja sam očekivala Italija, je ono pojam elegancije, estetike, boja. Uvijek sve naj. Ne? I vidjela sam tu voditeljicu koja mi nije po ničemu odisala tim talijanskim šarmom. I onda sam je usporedila, kad se sjetim naše Helge, ako se još sjećate, vjerujem da, koja je tako lijepo izgledala u tom svom crvenom, blještavom sakou, tako superiorno to vodila, s toliko šarma, i uz nju naravno Oliver Mlakar. To je ta naša, mislim da smo imali jedan mali tehnički gaf, ali to je, nije važno. Mislim da je kod nas Eurosong bio sjajan i da to svi pamte sa nekim ponosom. Jeste vjerojatno kao šefica delegacije mašteri o tome da ćete ponovno dovesti Eurosong u Hrvatsku? Jesam. I to bi se i dogodilo. Eurosong je trebao doći u Hrvatsku 2000. godine. Međutim, kako je to bilo vrijeme, to je bio prijelom stoljeća, tako smo mi ispali žrtve
jedne male zavjere skandinavskih zemalja koje su nam imputirali grešku, htjeli su nas diskvalificirati. A već je poznata moja priča o tome kako nam je izraelska gatara došla i najavila da ćemo sutra biti pobjednici, bili smo užasno uzbuđeni i onda po noći šok, zovu me, pa vi imate na matrici i tako dalje, da sad ne ponavljam tu priču. Uglavnom su nas makli i dobili smo 4. mjesto, hvala Bogu, ali i to je bio uspjeh obzirom na ono što su nam pripremali. Mislite na nastup Doris Dragović? Mislim na Mariju Magdalenu, da, i mislim da smo trebali pobijediti. Da je to nama ukradena pobjeda. I da smo 2000. godine doveli Euroviziju u Zagreb, to bi za mene bilo, životna jedna pobjeda, kruna moje neke, uvjetno rečeno, karijere, jer ja sam zapravo 2000. zadnji put vodila eurovizijsku delegaciju, 2000. sam otišla u mirovinu. Dakle, već je prošlo 20 godina od moje mirovine. Na neki način sam još uvijek uključena tu i tamo, me se vidi, nekako mediji ne zaboravljaju, tako da se svi iznenade da je već prošlo toliko godina otkad ja više nemam veze s tim. Međutim, pratim i dalje, ne više kompetentno kao nekad, ali ipak da. Koliko su u vaše vrijeme, 90. godina, ti nastupi na Euroviziji bili važni za Hrvatsku kao zemlju u smislu promocije i zemlje i turizma i svih ostalih stvari? Ba, apsolutno, to je uvijek velika promocija. Da ne kažem, najveći uspjeh ili moj jedan od najvećih uspjeha je bilo kad smo uspjeli uopće ući u IBU, ne, sa onim prednatjecanjem u Ljubljani, kad smo išli sa grupom Put. I ono, don't ever cry. Kad se prvi puta se Hrvatska pod svojim imenom kao samostalna država predstavila. I uopće izborila za nastup na evropskoj pozornici. To je bilo pred natjecanje u Ljubljani. I tu sam ja uspjela nekako nas progurat. Iako je bilo vrlo, vrlo teško jer su već Slovenci bili unutra. Bili su domaćini, odlični domaćini, bili su Bosanci ušli već i sada baš treća zemlja iz bivše Jugoslavije uđe, bilo je jako, jako upitno. I tu sam ja prvi put to uspjela. Kako ste to uspjeli? Možete nam otkriti? Hvala. Joj, ne bih na sve. Bilo je tu svakakvih poteza, svakakvih manevara. U svakom slučaju, uvijek prepričavam, to mi je jako simpatično, Tonči Vrdoljak, jel, koji je bio tada generalni direktor, koji baš znalo se da nije bio oduševljen da sam ja šefica zabavnog programa. Kad se to dogodilo, on je došao k meni, zagrlio me, poljubio i ta fotografija je obišla valjda sve novine. Kapitulirao je. Eto. Nakon toga vas je prihvatio kao što bi se zabavno programa, više se nije bunio. Više se nije bunio, da, to je bilo prelomno. Da, simpatično, da. Eto. Da, ali u to vrijeme, to su ipak bile i ratne godine. Ratne godine, nije tad bilo lako raditi zabavni program. Nije bilo, bilo je jako odgovorno, izazovno, ali i lijepo. Jako lijepo, mi smo... Ja sam jako ponosna na sve što smo napravili u tom baš ratnom periodu i te prve emisije uživo i javljanja i ljudi su nam se iz skloništa javljali. Stvarno, taj je prelazak iz 91. na 92. sa pješčanim satom u tišini i tako. Baš lijepo. Da. U to vrijeme su vas mnogi doživljavali kao osobu blisku politici. Da. Jeste vi doista bili? Iz današnje perspektive, koliko vi mislite da ste bili bliski politici? Pa ja sam bila jako bliska politici jer je ona bila apsolutno u skladu sa svim mojim uvjerenjima, mojim odgojem, moje pripadnosti, mojim bratom koji mi je uvijek bio uzor na neki način, mojim ocem koji me je tako odgajao. Dakle, ja sam od samog početka i prije početka HDZ-a bila apsolutni HDZ-ovac i vodila sam to malo tko zna, niz predizbornih kampanja tada pod Bosni i Hercegovini, što je bilo i dosta riskantno, imali smo i kamenovanje autobusa i tako dalje i to sam radila vrlo uspješno. I imala sam otvoren put u politiku, apsolutno. Niste se dali ipak navući? Ne da se nisam dala navući, ja sam se malo bojala toga. Ja sam sebe našla u ovom svom poslu i mislila sam da mogu jako puno pridonijeti radom baš u zabavnom programu. U moje vrijeme je nastalo
kako obično kažemo, kolokvijalno hrpe domoljubnih pjesama, prekrasnih, prelijepih. Mi smo ljude poticali na to. Mi smo emisije radili koje su bile pune domoljublja, solidarnosti. Tada to čak i nije bilo teško, jer svi ljudi su na neki način tako osjećali. Je li vas politika cenzurirala? Jesu vam se političari izravno petljali u poslu? Nikad, nikad, nikad. A nisu li ti imali razloga za to? Ne. Kazali ste da ste tada otvoreno podržavali HDZ. Apsolutno. Je li danas tako? Jeste i danas jedni HDZ-u? Bez obzira na sve i na teškoće i na koje kakve, ipak mislim da je HDZ nezamjenjiv. Smatrate a pa li da osim toga to vam i ankete govore. A smatrate li da HDZ vodi Hrvatsku državu u dobrom smjeru? Pa ja mislim da Plenković sjajno vodi ovu Hrvatsku državu, a on bi trebao biti HDZ, jel? Da, ja mislim da da, da je ono što on radi, ja osobno ne vidim njemu zamjenu. On je jedan elokventan, mudar, staložen čovjek i osim toga vrlo naočiti. To nije nebitno. Znate, on je vrlo zgodan muškarac. Dakle, on kad se pojavi takva pojava koja reprezentira Hrvatsku u Briselu ili bilo gdje, naravno da je drugačije nego kad vam dođe nekakav neugledni čovjek. Mislim da je to zapravo za političara jako važno i kako izgleda, ne samo ono što zna. Ja mislim zna. Da je. Zapravo za političara, za sve profesije je jako važno kako izgledaju. Je li tako? To je dobar samo izgled, jedna nikome nije nashodio, jel? Ne, to je uvijek kvaliteta više. Sami ste rekli 22 godine, ako ste rekli 2000, ste se otišli u mirovinu, su već skoro 22 godine. Da? Dobro, 2000, da, 21, ajde. Pa dobro, to je... Rekli ste sami da vam je prilično brzo prošlo. Pa jako brzo prolazi vrijeme. Da li je to samo subjektivno ili je čak tvrde neki znanstvenici da je to zapravo objektivno vrijeme prolazi brže, da se brže, ne znam, okreće zemlja oko sunca ili... Jer zaista meni sada od vikenda do vikenda preleti. Na jedan put je opet subota i nedjelja. I interesantno, ja sam u toj mirovini već tako dugo, meni još uvijek i danas mi je dan prekratak, kao što mi je bio kad sam radila. Što radite? Čim se bavite? Pa moja velika ljubav, moj hobi, to je vrtlarstvo. Volim jako ruže, tu sam bila i nagrađivana na Florartu za kvalitetu i izbor ruža. Imam veliki voćnjak, imam čak i povrtnjak i tako. Evo, to je nešto što jako volim, imam izrazito veliku obitelj, dakle imam 6 unuka i 6 praunuka, dakle njih 12. Volim ono što je sada jako in, ali bez obzira na trendove, uvijek sam volila biti u kuhinji, kuhati, priređivati ručkove, večere i tako. To je nekako okupljati obitelj. Tu sam naslijedila svoju majku. Uvijek mora postojati u obitelji netko tko okuplja obitelj. Znate, taj netko. Ako dobro, sreća je kad postoji. Ta sreća sam ja, kod mene. Sretni su oni što vas imaju. Da. Ali recite mi, znači, uz televiziju ste danas, pretpostavljam, vezani prije svega kao gledateljica. Jesam. Jako puno gledam televiziju. I uvijek imam neke male primjedbe. Koje su, recimo, to, kako biste vi ocijenili današnje, ne samo Hrvatsku televiziju, nego i ostale televizije koje gledate u Hrvatskoj, koja je kvaliteta tog programa, uključujući i zabavni program? Pa, ja sam dugo vremena bila kritična prema zabavnom programu, on je bio malo zamro mojim odlaskom, nažalost. Međutim, u zadnje vrijeme sam zadovoljna, jako, i pogotovo kad se pojavila ova strana, koja je jedan vrlo dobar projekt. Za mene je još uvijek najbolja televizija Hrvatska radiotelevizija. Da li je to pomalo subjektivno? Jest, sigurno, na neki način, ali objektivno imaju odlične emisije obzirom na dijapazon stvari i sadržaje koje moraju pratiti. Mislim da jako dobro rade svoj posao. Komercijalne televizije imaju vrlo dobre zabavne projekte, ali više manje. Evo, recimo, ja sam impresionirana ovim, na primjer, Plesom sa zvijezdama ili Tvoje lice zvuči poznato, jer iza toga vidim tu enormnu produkciju koja je savršena. Mislim, i divim se tome, tim pothvatima velikim. Znam koliki je to posao, mogu procijeniti.
ali mislim da su i projekti Hrvatske radiotelevizije jako dobri. A ne samo zabavni program, tu mislim i na informativni, da ne kažem dokumentarni koji je odličan. Ne znam, tih kvizova ima dosta. Kvizove volim jako, kvizove pratim. To mi je potjera i milijunaše. To jako volim jer to mi je jedna vrsta gimnastike za mozak. Malo nešto naučim, odgovaram, vidim šta znam, šta ne znam i tako. Imate li vi možda još nekih ambicija? Postoji li još nešto šta biste onako voljeli napraviti? Nemam. Mislim da sam zaokružila taj svoj život. Na neki način htjela bih živjeti mirno i u nekom skladu koliko god je to moguće u današnjem ovom nesavršenom svijetu, bez nekih trzavica, bez licemjerja koje sam uvijek najviše mrzila. Najviše sam mrzila to, znate, pelim u srcu, med na ustima. To mi je, ili ta laž i to sve skupa. Bila bih sretna kad smo živjeli u društvu gdje bi ljudi voljeli jedni druge. I mislim da sve ovo što nam se događalo u zadnje vrijeme, da su to nekakve poruke. Da li je i ta korona i ta izolacija bila neka vrsta katarze za sve nas? Da li je to bilo upozorenje da bismo mogli biti malo bolji ljudi? Sigurno je, bilo je teško jer smo prolazili iz psihoze u psihozu. Dakle, bilo je najprije korona, pa potres, pa sad rat. I tako, ali uvijek nekako mislim, budući da sam ja vjernica, uvijek mislim da je to nekakva poruka koju bi trebalo poštovati. I da bi nam svima bilo ljepše i bolje. Gospođo Urličić, s ovim lijepim riječima, drago mi je da završavamo ovu emisiju. Hvala vam puno na lijepom razgovoru. Molim. Dragi gledatelji, vama hvala na gledanju i lijepi pozdrav do sljedeće emisije i novog briefinga.